U ovom trenutku je 11.028, jučer je testirano 6.333 osobe, što uzimajući obzir broj novozaraženih daje pozitivan postotak pozitivnih od 11.61%. Na bolničkom liječenju nalazi se 1713 osoba, 103 više nego jučer, od kojih je 155 pacijenata na respiratoru. U odnosu na jučer, novih bolesnika na respiratoru je 20, a zaprimljeno u bolnici u posljednjih 24 sata je 205 bolesnika. Nažalost, u protekla 24 sata imamo 30 preminulih, što nam daje ukupnu brojku od 6113 preminulih od početka epidemije. Evo, toliko o aktualnoj epidemiološkoj situaciji. Ono što smo sa županima i njihovim ravnateljima županijskih zavoda za javno zdravstvo razgovarali su određene mjere o kojima će vam nešto više reći kolega Capak, ali isto tako razgovarali smo o procesu cijepljenja. Zahvalili smo im na svemu do sada učinjenom u organizacijskom smislu, ali isto tako na početku tjedna u kojem dolaze značajnije veće količine nego ranije, smo ih htjeli na neki način obvezati da organizacijski budu promptni, spremni na dolazak većih količina cjepiva. Kao što znate, u ovom tjednu će doći nešto malo manje od 100.000 doza, do kraja četvrtog mjeseca oko 490.000 doza, dakle brojni izazovi su pred nama, pogotovo ako uzmemo u obzir ovo što se događa sa cjepivima pojedinih proizvođača. Sve to skupa predstavlja određene izazove u kojima moramo biti izrazito fleksibilni i promišljeni i odgovoriti na jedan promišljeni i organizirani način na ovo sve što je pred nama. Dakle, to je naša zajednička odgovornost. Hrvatski zavod za javno zdravstvo daje opće natuknice i određuje pravac kretanja, međutim sve županije imaju određene svoje specifičnosti koje županijske vlasti zdravstvene moraju uzimati u obzir prilikom promišljanja svog aspekta cijepljenja. O tome je bilo danas riječi, kao i o nekim drugim problemima koji su u ovom trenutku prisutni na terenu. Prema tome, jedino razgovorom kao i uvijek možemo razriješiti te dvojke.